Legendarni karikaturista Ivan Haramija Hans nekad je zapisao: "Nigdje nebo nije tako divno plavo kao proljetno nebo nad Prelogom. Nigdje nije nebo toliko plavo kao iznad Preloga. Nigdje trava nije zelenija nego na livadama koje okružuju naš Prelog. Nigdje polja nisu plodnija, nigdje ljudi nisu toliko srdačni i nigdje nećeš pronaći toliko mira kao kraj naše Drave." Prelog je i Brodec, Kakinja, Vučanovec, Banja Luka, Gornji kraj. Prelog su u našim sjećanjima i Vrbica, Mečije, Lipotnice, Streljana i Zvirnjak. Prelog je oduvijek vezan uz Dravu. U sklopu drugog poziva prekograničnog programa Interreg Mađarska-Hrvatska 2014-2020, gradu Prelogu u partnerstvu s mađarskom općinom Kištolmač odobren je projekt Aqua Adventures u vrijednosti 1.321.852,50 €, od kojeg se na grad Prelog odnosi dio od 662.807,50 €, što je približno 5 milijuna kuna. U sklopu ovog projekta grad Prelog organizirat će preko 10 turističkih manifestacija uz rijeku Dravu, studijska putovanja, a infrastrukturno će se urediti sportsko-rekreacijska zona Marina. Uređenje ovog prostora odnosi se na zapadni dio prostora, gdje će se uz uređenje pristupnih staza postaviti 60 tipskih drvenih nastrešnica sa pripadajućim sadržajem za odmor turista. Također uz kućice izgradit će se sanitarni kompleks sa toaletima, tuševima, garderobom, ostavom, za što ugodniji boravak turista na području sportsko-rekreacijske zone Marina. Uz navedenu infrastrukturu postavit će se i drvena promatračnica s pripadajućom opremom za monitoring autohtonih vrsta ptica, kao i čamci za monitoring na vodi. Sve se ovo radi zbog ljudi, zbog stanovnika ovog kraja. Želja je da ovaj prostor bude uređen, dostupan svima, blizak prirodi i blizak svakom čovjeku.